Bliži se sezona pričesti, krizmi, krštenja, vjenčanja, a ako tražite pravi poklon, Argentum bi mogao imati rješenje. Poznat po srebrnom i zlatnom nakitu te satovima različitih brendova, Argentum nudi kolekcije idealne upravo za posebne prigode. Ako tražite nešto tradicionalnije, tu je bogata ponuda srebrnog nakita s križićima, krunicama i posebno lijepim anđelima, a nova kolekcija u centar pažnje stavlja i srce, kao simbol ljubavi. Motivi se susreću na ogrlicama, narukvicama, pa čak i prstenju i naušnicama, što ovaj nakit čini jednostavnim za kombiniranje i stvaranje lijepih kompleta. Argentum nudi kolekcije u bijelom i žutom zlatu, a u ponudi su i srebrnjaci i zlatnici za krštenje, krizme i pričesti. Svaki komad nakita moguće je personalizirati ugraviranom porukom prema želji kupca. A dobra vijest je i da do 20. travnja možete iskoristiti popuste od 50% na cijeli srebrni asortiman, odnosno 25% na zlato, dok se satovi mogu kupiti po 30% nižoj cijeni.